Kažu da je dobar kamion kao brak. Ako je sjedalo udobno i ne proizvodi čudne zvukove svako jutro, na dobrom ste putu. U ovoj 2026. pouzdanost odvaja profesionalce od amatera. Danas analiziramo 12 divova koji dominiraju rutama zbog svoje učinkovitosti i ekstremne izdržljivosti. Ne propustite posljednja 3 s popisa, jer to su modeli koji uspijevaju smanjiti trošak po kilometru na razine koje konkurencija jednostavno ne može dosegnuti. Počnimo. Broj 12. Freightliner M206, modeli 2020. do 2025. Ako postoji kamion koji razumije frenetičan ritam američkih gradova, to je Freightliner M206. Nije najveći, ni najmoćniji, ni onaj koji privlači najviše pogleda dok prolazi. On je jednostavno onaj koji najbolje rješava zagonetku urbane distribucije i usluga. Njegova kabina, dizajnirana s gotovo kirurškom obsesijom vidljivošću, nudi vidno polje koje uske uličice i krcate utovarne rampe pretvara u upravljive prostore. Vozač ne mora pogađati gdje kamion završava. On to vidi, osjeća, kontrolira. Ali prava tajna modela M206 nije u njegovom dizajnu, već u onome što predstavlja za vlasnika flote. Freightliner je ispleo najopsežniju servisnu mrežu u Americi. Mrežu zastupnika i radionica koja prekriva kontinent onako kako se nijedna druga marka ne može pohvaliti. Kada M206 treba dio, taj je dio udaljen nekoliko sati, a ne nekoliko dana. Kada se pojavi problem, obučeni tehničar nije dalje od 100 km. U poslu gdje je izgubljeno vrijeme novac koji se nikada ne vraća, ta razgranatost nije prednost. To je polica osiguranja protiv propasti. Modeli obuhvaćeni između 2020. i 2025. dodatno su usavršili iskustvo vozača s ergonomičnijim sjedalima, preciznijim upravljanjem i sustavima za informiranje i zabavu koji sate u prometu pretvaraju u produktivno vrijeme. To nije kamion za sanjarenje, to je kamion za rad. I upravo u tome leži njegova veličina. Broj 11. International LT Series. Modeli 2021. do 2025. s motorom International S13. International ima kompliciranu povijest s motorima. Godine Max Forcea ostavile su duboke ožiljke na reputaciji marke, a mnogi prijevoznici su se zakleli da se više nikada neće približiti Internationalu. Ali LT Series s motorom S13 uspjela je postići ono što se činilo nemogućim. Pomiriti marku s njezinim kupcima. S13 je motor dizajniran od nule s jasnom filozofijom, maksimalna učinkovitost uz minimalnu složenost. 13 litara obujma, arhitektura od 6 cilindara u liniji i sustav naknadne obrade emisija koji smanjuje protutlak na minimum. Rezultat je potrošnja goriva koja se bori rame uz rame s liderima segmenta, bez žrtvovanja odziva ili trajnosti. Ali LT Series nije samo njezin motor. To je također šasija koja je redizajnirana kako bi ponudila najbolju upravljivost u svojoj klasi, s radijusom okretanja koji iznenađuje one koji ga isprobaju prvi put. To je kabina koja se osjetno poboljšala u kvaliteti materijala i izolaciji, nudeći radno okruženje koje vozači cijene dan za danom. I to je, nadasve, izjava o namjerama. International se vratio da ostane. I to čini s proizvodom koji zaslužuje biti na ovom popisu. Vozači koji su proveli vrijeme u LT Series ističu glatkoću vožnje, trenutni odziv motora i osjećaj čvrstoće koji cjelina prenosi. To nije kamion za one koji traže snažna uzbuđenja. To je za one koji žele dočekati kraj mjeseca uz mirnu spoznaju da ih njihov alat za rad neće iznevjeriti. Broj 10. Kenworth T880, modeli 2019. do 2025. Kenworth gradi kamione za one koji si ne mogu priuštiti luksuz neuspjeha. T880 je živući dokaz te maksime. Dizajniran za najteže primjene, rudarstvo, sječu drva, prijevoz teške mehanizacije, kipere velikog kapaciteta, ovaj kolos ceste i terena najbliže
je tvrđavi na kotačima što je američka industrija proizvela. Njegova šasija je umjetničko djelo inženjeringa predimenzioniranja. Uzdužni nosači imaju viši profil, poprečna ojačanja su brojnija, a sidrišne točke dizajnirane su da izdrže naprezanja koja bi druge kamione natjerala u plač. No, ono što doista razlikuje T880 od konkurenata je njegova sposobnost da ne kažnjava vozača kada put postane težak. Kenworth je postigao nešto što se činilo nemogućim. Kamion za ekstremni rad s udobnošću vožnje koja parira mnogim cestovnim kamionima. Kabina, montirana na napredne pneumatske nosače, upija vibracije terena sa zapanjujućom učinkovitošću. Sjedala, serijski s pneumatskim ovjesom i višestrukim podešavanjima, omogućuju vozaču da dođe do kraja 14-satnog radnog dana bez uništenih leđa. A pažljivo proučena zvučna izolacija drži buku motora i lupanje voznog stroja tamo gdje treba biti, vani. U modelima 2019. do 2025. Kenworth je također dodao sustave pomoći u vožnji koji, u tako neprijateljskom radnom okruženju, čine razliku između straha i nesreće. T880 nije kamion, on je suborac. I kada posao završi, on i dalje traži još. Broj 9. Peterbilt 567, modeli 2019. do 2025. Postoje kamioni koji se voze i kamioni koji se nose s ponosom. Peterbilt 567 bez sumnje pripada drugoj kategoriji. On je elegancija pretvorena u alat za rad, dokaz da funkcionalnost nije u sukobu s ljepotom. Njegov prednji dio, s onom karakterističnom maskom koju je Peterbilt usavršavao desetljećima, izjava je o namjerama. Ovo nije bilo kakav kamion, ovo je Peterbilt. No, ispod te kože vrhunskog dizajna kuca srce pravog radnika. 567 je zamišljen za regionalni teški rad i građevinu, one niše u kojima kamion treba izmjenjivati autocestu s makadamom, asfalt s blatom, brzinu s milimetarskom preciznošću. Njegova šasija, dostupna u konfiguracijama 6x4 i 8x6, nudi nosivost koja prkosi logici njegove veličine. Njegov pogonski sklop s opcijama motora Packard MX-13 ili Cummins X-15 isporučuje točnu snagu uz učinkovitost koja iznenađuje one koji još uvijek povezuju teški rad s pretjeranom potrošnjom. No, tamo gdje 567 doista blistaje u kabini. Peterbilt je ovdje primijenio svo svoje iskustvo u udobnosti za duge relacije, stvarajući prostor koji, iako radni, omogućuje vozaču da se istinski odmori kada radni dan završi. Ležaj, koji je opcionalan, prostran je i ugodan. Toplinska i zvučna izolacija održavaju kabinu na ugodnoj temperaturi i u tišini, čak i kada vani motor i dalje radi kako bi napajao pomoćne sustave. A završna obrada s materijalima vrhunske kvalitete stari s dostojanstvom na kojem mu drugi zavide. 567 nije samo kamion, to je ulaganje u profesionalni ponos. Broj 8. Mack Granite, modeli 2018. do 2025. Ime govori apsolutno sve. Granit, čvrstoća, nepokolebljiva otpornost na protok vremena i zlostavljanje. Mack više od stoljeća gradi kamione za poslove koje se drugi ne usude ni ponuditi, a Granit je vrhunac te tradicije. Dizajniran specifično za primjene kao što su kiper, miješalica za beton i prikupljanje otpada, ovaj kamion ne poznaje polovična rješenja. Ili radiš punom parom, ili ne radiš. Tajna Granitea leži u potpunoj integraciji njegovog pogonskog sklopa. Mack dizajnira i proizvodi vlastite motore, mjenjače i osovine te ih kalibrira da rade kao jedan organizam. Motor MP8, šestocilindrični redni motor od 11 litara, isporučuje tako brutalan okretni moment da se čini kao da prkosi zakonima fizike. Mjenjač M-Drive, automatiziran ali s ručnom opcijom, upravlja tom snagom s inteligencijom koja uči od terena i stila vožnje.
a osovine Mac, izgrađene od legura visoke čvrstoće, podnose terete koji bi druge natjerali na pucanje. No, Granite nije samo mišić. On je i glava. Modeli 2018. do 2025. uveli su napredne sustave telemetrije koji omogućuju upravitelju voznog parka praćenje performansi svake jedinice u stvarnom vremenu, optimizirajući rute i predviđajući potrebe održavanja. Kabina, iako funkcionalna, osjetno se poboljšala u udobnosti, sjedalima visoke gustoće i klimatizacijom koja vozača drži svježim ljeti i toplim zimi, bez obzira na to što se događa vani. Mac Granite se ne ispričava zbog onoga što jest, stroj izgrađen da traje duže od onoga tko ga vozi. Broj 7. Volvo VNL modeli 2021. do 2025. s motorom D13. Zatvaramo ovo prvo poglavlje s kamionom koji je redefinirao što znači udobnost na američkim dugim relacijama. Volvo VNL je, za mnoge vozače, najbolje mjesto za provesti život na kotačima. Njegova kabina, dizajnirana s gotovo nordijskom obsesijom ergonomijom, nudi prostor u kojem je svaki centimetar osmišljen kako bi se smanjio umor. Sjedala s pneumatskim ovjesom i višestrukim podešavanjima prilagođavaju se tijelu svakog vozača s preciznošću koja graniči s kirurškom. Zvučna izolacija je toliko učinkovita da je, pri putnoj brzini, unutrašnjost tiša od mnogih luksuznih automobila. A ležaj prostran i udoban omogućuje okrepljujući odmor nakon beskrajnih radnih dana. No, VNL nije samo udobnost, on je i pouzdanost. Volvov motor D13 je legenda u industriji. 13 litara obujma, 6 cilindara u liniji i arhitektura koja je desetljećima usavršavana dok nije dosegla zavidnu razinu zrelosti. Njegov sustav kočenja motorom, najsnažniji u svojoj klasi, smanjuje trošenje radnih kočnica i povećava sigurnost na nizbrdicama. Njegovo elektroničko upravljanje, napredno ali ne i hirovito, optimizira potrošnju bez stvaranja dijagnostičkih problema. I njegova trajnost je izvan svake sumnje. Postoje VNL-ovi s više od 1.000.000 kilometara koji i dalje rade kao prvog dana. Za vozača koji provodi više vremena u kabini nego u vlastitom domu, Volvo VNL nije opcija. To je jedini razuman odgovor. Ova šestorica dokazala su svoju vrijednost u svakodnevnom radu, zasluživši poštovanje onih koji o njima ovise kako bi zaradili za život. No, šestorica koja dolaze su elita, oni koji akumuliraju milijune kilometara i desetljeća usavršavanja. To su kamioni koji definiraju riječ investicija. A broj 1 nije samo najbolji kamion, on je, za mnoge, najbolji na svijetu. Broj 6. Kenworth T680, modeli 2020. do 2025. Kenworth je s modelom T680 postigao nešto što se činilo nemogućim. Spojiti američku tradiciju kamiona s dugim poklopcem motora s najnaprednijom učinkovitošću i tehnologijom na tržištu. Rezultat je stroj koji očarava na prvi pogled i uvjerava s kilometrima. Njegova aerodinamika, proučavana u zračnim tunelima do posljednjeg detalja, smanjuje otpor zraka tako učinkovito da se ušteda goriva primjećuje mjesec za mjesecom u završnom računu. No T680 nije samo učinkovitost, on je i čudo udobnosti. Kabina, prostrana i dobro izolirana, nudi radno okruženje koje vozači cijene više od mnogih europskih opcija. Sjedala s pneumatskim ovjesom i višestrukim podešavanjima prilagođavaju se svakoj anatomiji. Raspored komandi je intuitivan, gotovo prirodan, kao da su inženjeri proveli 1000 sati promatrajući stvarne vozače prije nego što su odlučili kamo postaviti svaki gumb. A motor Packard MX-13, srce zvijeri, remek djelo je modernog inženjeringa. 13 litara obujma, 6 cilindara u liniji i elektroničko upravljanje koje optimizira svako ubrizgavanje goriva kako bi ponudilo maksimalnu snagu uz minimalni trošak.
Modeli obuhvaćeni između 2020. i 2025. imali su koristi od poboljšanja uvedenih nakon početnih problema s MX-13, postavši jedna od najpouzdanijih opcija na američkom tržištu. T680 nije najjeftiniji kamion, niti najsnažniji, niti onaj koji koncentrira najviše tehnologije. On je jednostavno onaj koji najbolje uravnotežuje sve vrline koje kamion za duge relacije mora imati. I zato, milijunima kilometara kasnije, i dalje je jedan od favorita. Broj 5. Peterbilt 579, modeli 2020. do 2025. Ako je Kenworth T680 ravnoteža, Peterbilt 579 je ambicija. Peterbilt je podigao koncept udobnosti u kabini na razinu koja se do prije kratkog vremena činila rezerviranom za najekskluzivnije Europljane. Kabina Ultraloft, dostupna u ovim modelima, stan je na kotačima. Njezin unutarnji prostor toliko je velikodušan da se vozač od gotovo 2 metra može ispružiti bez dodirivanja rubova. Zvučna izolacija poboljšana je do te mjere da je pri putnoj brzini tišina unutar kabine gotovo nestvarna. Završna obrada s materijalima vrhunske kvalitete i pažnjom posvećenom detaljima koja graniči s obsesivnom čini svako putovanje iskustvom, a ne mučenjem. No 579 nije samo udobnost. On je također tehnologija. Sustavi pomoći u vožnji, integrirani serijski, uključuju kočenje u nuždi, prilagodljivi tempomat i upozorenje o promjeni trake. Instrumentna ploča, potpuno digitalna i konfigurabilna, prikazuje točno one informacije koje vozač treba u svakom trenutku. A motor Packard MX-13, isti onaj koji oprema T680, kalibriran je specifično za ovaj model, nudeći trenutniji odziv i glađu isporuku snage. Modeli 2020. do 2025. doživjeli su kako Peterbilt još više pročišćava iskustvo vožnje s poboljšanjima u ovjesu i upravljanju zbog kojih upravljanje s 40 tona izgleda gotovo kao igra. Za vozača koji provodi više vremena na cesti nego u svojoj kući, za onoga tko razumije da kvaliteta života nije luksuz nego potreba, Peterbilt 579 je odgovor. To nije kamion. To je dom koji uz to i radi. Broj 4. Freightliner Cascadia, modeli 2022. do 2026. U ovoj točki nema rasprave. Freightliner Cascadia je, po volumenu prodaje, po prisutnosti na cestama i po općem prihvaćanju, najvažniji kamion u Americi. Nije najljepši, ni najsnažniji, ni najekskluzivniji. On je jednostavno onaj koji najbolje radi svoj posao. I radi ga tako dobro da je postao standard prema kojem se svi ostali mjere. Modeli obuhvaćeni između 2022. i 2026. predstavljaju apsolutnu zrelost platforme koja je usavršavana do iznemoglosti. Svaka linija, svaki kut, svaka površina proučavana je u zračnim tunelima tisućama sati kako bi se otpor smanjio na najmanju moguću mjeru. Rezultat je aerodinamički koeficijent koji se prevodi u uštedu goriva, koju računovodstveni brojevi cijene mjesec za mjesecom. Motor Detroit DD15, srce zvijeri, remek dijelo je primijenjene termodinamike, sa sustavima toplinskog upravljanja koji održavaju optimalnu temperaturu u svim uvjetima i ubrizgavanjem goriva milimetarske preciznosti. No, Cascadia nije samo učinkovitost, on je i pouzdanost. Milijuni kilometara testiranja u stvarnim uvjetima, čitave flote koje su ove kamione dovele do 1.000.000 milja i više, učvrstili su reputaciju robusnosti koju malo tko može nadmašiti. Kabina, iako ne tako luksuzna kao kod Peterbilta, nudi više nego dostojno okruženje za rad i odmor, s dovoljno prostora, dobrom vidljivošću i zvučnom izolacijom koja se osjetno poboljšala u ovim generacijama. A servisna mreža Freightlinera, najopsežnija u Americi, jamči da će, što god se dogodilo, postojati ovlašteni zastupnik ili radionica ne dalje od 200 milja.
Cascadia nije kamion o kojem vozači sanjaju kad tek počinju u struci. To je kamion u kojem završavaju nakon što su sve isprobali, kada shvate da prava sreća nije u sjaju kroma, već u sigurnosti da će svako jutro motor upaliti iz prve. Broj 3. Scania R-Series, modeli 2020. do 2025. Europa ima svoje vlastite legende, a Scania je bez sumnje jedna od najsjajnijih. R-Series predstavlja maksimalni izričaj švedskog inženjeringa primijenjenog na teški transport. To nije kamion za svakoga. On je za one koji trebaju najbolje u performansama i spremni su to platiti. Njegov V8 motor, dostupan u najsnažnijim verzijama, umjetničko je djelo mehanike. 8 cilindara u V rasporedu, više od 16 litara obujma i isporuka okretnog momenta koja se čini bez kraja. Kada se ovaj motor pokrene, zvuk koji proizvodi nije hrapava rika drugih dizelaša. To je duboki i niski huk koji najavljuje suspregnutu moć, silu koja će upravo biti oslobođena. No, R-Series nije samo motor. To je i kabina dizajnirana s nordijskom obsesijom, ergonomijom i udobnošću. Sjedala, razvijena u suradnji sa stručnjacima za zdravlje držanja, smanjuju umor tijekom beskrajnih radnih dana. Raspored komandi je intuitivan, gotovo instinktivan. Zvučna izolacija je toliko učinkovita da vozač može voditi telefonske razgovore bez povisivanja tona, čak i pri brzini na autocesti. A kvaliteta materijala, odabranih da traju desetljećima, čini da unutrašnjost stari sa zapanjujućim dostojanstvom. Modeli 2020. do 2025. uveli su i sustave asistencije najnovije generacije, poput predvidljivog tempomata koji koristi GPS podatke za predviđanje nagiba i zavoja, optimizirajući potrošnju. Scania ne gradi kamione za mase, gradi kamione za znalce. I oni koji ih razumiju, znaju da nema boljeg suputnika za duge europske rute, niti za one koji traže maksimalne performanse bez kompromisa. Broj 2. Volvo FH, modeli 2020. do 2025. s motorom D16. Ako je Scania rika, Volvo je čvrstoća. FH s motorom D16 je švedski div, kamion koji je iznova i iznova dokazao da može sve. Njegov motor D16 s obujmom od 16 litara neuništiva je zvijer. Dizajniran za najzahtjevnije primjene, od australskih cestovnih vlakova do transporta teške mehanizacije u Europi, ovaj motor akumulira milijune kilometara bez imalo muke. Klipovi, klipnjače, koljenasto vratilo, sve na D16 je predimenzionirano kako bi izdržalo napore koji bi usmrtili bilo koji drugi motor. I kada se to od njega zahtijeva, odgovara isporukom okretnog momenta toliko brutalnom da se čini kao da će kamion iščupati asfalt. No, FH nije samo sirova snaga, on je i najsigurniji kamion na svijetu. Volvo već desetljećima predvodi istraživanja u aktivnoj i pasivnoj sigurnosti, a FH objedinjuje sve te lekcije. Sustav kočenja u nuždi, sposoban otkriti pješake i bicikliste, referenca je u industriji. Kontrola stabilnosti, aktivna čak i u najoštrim zavojima, spriječava prevrtanje prije nego što vozač postane svjestan opasnosti. A kabina, dizajnirana da apsorbira udarce i zaštiti putnike, spasila je stotine života u stvarnim nesrećama. Udobnost je naravno na visini zadatka. Volvo razumije da je odmoran vozač siguran vozač i uložio je svo svoje znanje u stvaranje prostora za rad i odmor koji nema premca. Sjedala s pneumatskim ovjesom i električnim podešavanjima najbolja su u svojoj klasi. Ležaj, prostran i udoban, omogućuje okrepljujući san. A obsesivna zvučna izolacija drži buku vani. Volvo FH s motorom D16 nije kamion. On je mobilna utvrda, izjava da sigurnost i snaga mogu ići ruku pod ruku. I zato, bez rasprave, zaslužuje broj 2 na ovoj listi. Broj 1. Mercedes-Benz Actros, modeli 2020. do 2026. s motorom OM 471. Ne može biti nitko drugi.
Nema debate, nema rasprave, nema drugog mjesta kojemu se približava. Mercedes-Benz Actros je već desetljećima standard prema kojem se mjere svi europski kamioni, a generacije obuhvaćene između 2020. i 2026. predstavljaju vrhunac više od stoljeća obsesije savršenstvom na kotačima. Motor OM 471 je dragulj u kruni. Usavršavan iz godine u godinu, iz generacije u generaciju, ovaj 600-cilindrični redni motor od 12,8 litara nudi učinkovitost goriva koju inženjeri konkurencije gledaju s nevjericom. Ubrizgavanje s pritiscima od preko 2700 bara raspršuje dizel u tako fine čestice da je izgaranje gotovo savršeno. Toplinsko upravljanje sa sustavima koji održavaju motor na optimalnoj temperaturi u svim uvjetima smanjuje gubitke uslijed trenja i produžuje radni vijek. Rezultat je motor koji troši manje od bilo kojeg konkurenta, ali traje jednako dugo kao najbolji. Prijenos PowerShift s algoritmima učenja koji predviđaju teren i optimiziraju svaku promjenu pretvara svako putovanje u iskustvo neusporedive glatkoće. Kabina sa sustavom Mirror Cam koji zamjenjuje tradicionalna zrcala kamerama visoke razlučivosti dramatično poboljšava aerodinamiku i noćnu vidljivost. Unutarnji prostor, velikodušan i dobro raspoređen, nudi radno i odmorišno okruženje bez premca. Sjedala, razvijena u suradnji sa stručnjacima za ergonomiju, smanjuju umor u beskrajnim radnim danima. Zvučna izolacija, dovedena do takvog ekstrema da je nakon zatvaranja vrata tišina gotovo apsolutna, omogućuje vozaču da se istinski odmori. A sigurnost sa sustavima kao što je Active Brake Assist 5 sposobnim otkriti pješake i bicikliste čak i u uvjetima slabe vidljivosti, postavlja nove standarde u zaštiti života. Actros nije samo kamion. On je vrhunac svega što je Mercedes naučio u 125 godina gradeći vozila. On je najpročišćeniji izričaj filozofije koja transport ne razumije kao potrebu, već kao umjetnost. I zato, bez ikakve sumnje, zauzima broj 1 na ovoj listi. Jer kada vidiš zvijezdu na horizontu, znaš da si pred onim najboljim. A najbolje se, u 2026. zove Actros. Odluka o kupnji kamiona ne donosi se olako. To je oklada na godine unaprijed, investicija koja će dugo vremena uvjetovati profitabilnost vašeg poslovanja. Ovih 12 modela predstavlja najbolje što tržište danas može ponuditi. Dokazanu izdržljivost, provjerenu pouzdanost i poštovanje onih koji se doista razumiju u motore.